Više od 350 Biblija iz raznih zemalja pisanih na različitim jezicima sabrano je u privatnoj biblioteci Siniše Vukovića. Prvi su puta bile izložene u Splitu, a nakon toga u još 13 gradova diljem naše zemlje. Pa prva je bila na hebrejskom. Neslučajno, jer je Stari Zavjet napisan na hebrejskom jeziku. To se dogodilo za hodočašća u Rimu prije 4. stoljeća kad sam bio s mojim zborom Krista kralja iz Selaca i nakon toga je došlo spontano do toga da su mi ljudi počeli poklanjati Biblije na različitim jezicima, gosti koji su dolazili u Selca. Ja sam često putovao kao operni kritičar pa sam svaki put vrativši se doma došao s jednom Biblijom više. Ovaj pasionirani sakupljač Biblija rodom iz Selca na Braču tekstove Svetog pisma počeo je prevoditi na čakavštinu. Na nju je preveo čitav Novi Zavjet i dio knjiga iz Starog Zavjeta, a proučavajući biblijske tekstove uočio je kako obiluju motivima mora. Pa likvidni element je simbol života. Iz vode je sve pokrenuto i meni je kao Dalmatincu, kao Bodulu, Bračaninu skrenulo pažnju na koliko mjesta se zapravo spominje more ili rijeka ili jezero u kojem se i Krist krstio. Biblija je, odnosno voda, zastupljena već u prvim recima same Biblije. Znamo za prispodobe o Crvenome moru, Mojsiju kojega je majka poslala u košari niz rijeku Nil. Znamo da je za velikog povodaja u korablji Noa spasio životinjske vrste i neke ljude. Glazbeni kritičar, pjesnik i prevoditelj Siniša Vuković na čakavski jezik nedavno je preveo i Juditu u čast 500. obljetnice od objave Judite Marka Marulića. Uskoro na čakavštinu izlazi i njegovo troknjižje sa starozavjetnim prijevodima na latinici, glagoljici i ćirilici. Pa Judita je vrlo zanimljiva, možda i najzanimljivija starozavjetna knjiga. Ona nam govori o pobjedi dobra nad zlom. Kako je Judita savladala Holoferna, kao što je David savladao Golijata. Mi u Dalmaciji imamo Milu Gojsalića, stvarni lik koja je doista preslika priče o Juditi i Holofernu. I evo, Judita je čak dobila i ne samo moj čakavski prijevod, nego operu koja je proizvedena upravo na ovoj pozornici u HNK u Split. Prevodeći Bibliju s Vulgate na čakavštinu, Siniša Vuković zaključio je kako je ona podatnija za prijevod Svetog pisma od standardnog hrvatskog jezika, upravo zbog bogatstva i raznolikosti dalmatinskih riječi, kao i morskih motiva kojima Biblija obiluje.